Sama ideja izgradnje kluba branitelja Široki Brijeg, u sklopu kojeg se nalazi i ova spomen soba za poginule širokobriješke branitelje iz Domovinskog rata, potaknuta je na inicijativu samih branitelja 2014. godine. Ovaj projekt je podržan, kao što sam i kazao, od gradonačelnika Širokog Brijega i vlasnika ovog prostora OTP-a. Uvidom u prostorije izraslo je idejno rješenje kluba branitelja u rujnu 2015. godine. Suglasnost za izgradnju kluba branitelja grada Širokog Brijega podržale su sve braniteljske udruge s područja našega grada. Po troškovniku vrijednost projekta je oko 450.000 maraka. Većinu dosadašnjih radova su izveli sami inicijatori projekta uz pomoć nekolicine naših gospodarstvenika. Po našoj procjeni realizirano je oko 50% projekta. Ovom prilikom se zahvaljujemo svima koji su prepoznali našu inicijativu za izgradnju kluba branitelja. Također se nadamo da će i oni koji nisu prepoznali ovu pozitivnu ideju isto tako u što skorije vrijeme pomoći dovršiti ovaj projekt, nadamo se do kraja ove godine. Glavni cilj projekta bio izgradnja spomen sobe za poginule širokobriješke branitelje. Izgradnjom ove sobe želimo reći jedno veliko hvala našim suborcima. Spomen soba je izgrađena u koordinaciji s udrugom poginulih branitelja Širokog Brijega. Drugi dio prostora, nedovršeni prostor, planiran je za edukaciju mladih vezano za istinu o Domovinskom ratu i druženje branitelja. Svaku primjedbu i sugestiju možete dostaviti Odboru za branitelje da što bolje izradimo ovaj klub. Također, u jednoj od prostorija nalazi se fotografija 19 pripadnika Bugarske skupine koji su bili preteča Domovinskog rata. Na današnji dan, važno je podsjetiti, 11. lipnja 1992. godine, širokobriješke postrojbe oslobodile su Orlovac, Brkanovo brdo, Vardu i Heliodrom, te ubacili četnike JNA preko Neretve. ...1991. godine, Zlatko Galić, Mario Zovko, Josip Kvesić, Zdenko Bogdan, Mario Zelenika. 1992. godine, Dragan Zelenika, Drago Đolo, Tomislav Lonča, Božo Soldo, Zdravko Kožul, Zoran Kožul, Vice Kožul, Čedo Brkić, Stanislav Kraljević Baja, Ivan Galić, Draženko Slišković, Zlatko Spajić, Mirko Čuljak, Ilija Primorac, Božo Bubalo, Marko Lovrić, Miljenko Bevanda, Frano Martinović, Slobodan Galić. 1993. godina, Josip Ćurić, Damir Bazina, Miljenko Kvesić, Stipe Ljubić, Dragan Andrić, Boris Barbarić Boka, Mario Hrkač Čikota, Dragan Zelenika Čiro, Branko Bazina, Dragan Zovko, Božo Anić, Ivan Čović, Zdravko Sopta, Jozo Tomić, Milijan Zeljko, Dražen Pavković, Miljenko Gagro, Zdenko Kolobarić, Ivan Lasić, Antonio Lasić, Marko Ljubić, Martin Zelenika, Ivan Lasić,
Damir Anić, Zvonimir Zovko, Vencel Lasić, Pero Kosir, Tomislav Lasić, Vinko Ivanković, Mile Galić, Ivan Šakota, Dragan Lasić, Miro Lasić, Tončo Lončar, Ivan Marušić, Stanko Branimir Kraljević, Dinko Knezović, Nevenko Sesar, Marinko Juri, Miro Vukoja, 1994. Dražen Čavar, Jadranko Ljubić, Stanko Soldo, Božo Kožul, Veselko Čović, Zoran Zovko, Dražen Lončar, Zdravko Skoko, Slaven Marić, 1995. Pero Lončar, Petar Kvesić, Stjepan Lončar, Slaven Lončar, Marinko Crnjac, Ante Čović, Ivo Svrze, Miroslav Bilinovac, 1996. Jure Vukoja, Željko Barbarić, Dragan Primorac i Anđelko Ljubić. Neka im je laka hrvatska zemlja.